i sresti ga u Zaprešić s nadom u prekid negativnog niza. U posljednja tri kola nanizali su tri poraza. Inter baš i nije najlakši protivnik za vađanje iz ponora s pretposljednjeg mjesta. Zaprešićani su četvrti u borbi za najbolje i za Dinama i Hajduka. Utakmica je za Istru krenula najgore moguće. Slobodan udarac s desne strane, ljevonogi Kramarić gađa dalji kut, lopta je dodirnula živi zid, tribina se vidjela da je vratar Škorić nemoćan. Ostali su nakon ovog gola Istrani mirni, premirni. 15. minuta, lijepa akcija Intera. Jančetić ubacuje parabolu, obrambeni Istrin Pauletić malo je viši u skoku, možda je htio izbaciti preko gola. Prebacio je svojeg vratara i već je 2-0 za Inter. Tu su vjerojatno potonule Istrine nade. Prijetio je za 3-0 Balić iz slobodnog udarca. U 26. još jedan slobodni udarac, ponovno izvođač Kramarić. Rezultat kao i kod prvog slobodnjaka, sa slične pozicije. Gol, strijelac Balić. Zanimljivo, na 3-0 za Inter bude se navijači Istre. Imao je Kramarić priliku i za 4-0. Pred kraj poluvremena nekoliko istrinih udaraca iz daljine. Bilo je to najopasnije što su ponudili. Nije ih u prvom poluvremenu bilo ni u napadu, ni u obrani. Najbolje od Istre u prvom poluvremenu navijači. U drugom se momčad Zorana Vulića ipak pribrala. Zaigrali su malo čvršće, ne i kreativnije. Inter nije bio ambiciozan kao u prvom. Posljednjih 15 minuta neambicioznost se pretvorila u pasivnost. To je Istri omogućilo kontinuirani pritisak iz kojeg su pred kraj uspjeli zabiti počasni gol. Minuta 85. strijelac Mirko Plantić. Za konačnih Inter Istra 3-1. Četvrti je to poraz Istre u nizu. Moramo biti iskreni da je Inter došao prelako u vojstvo, naša dva autogola i mislim da je to jednostavno došao kraj utakmice. Bilo je pitanje da li će Inter još više napuniti našu mrežu, hvala Bogu nije. Drugo polumanje smo se malo skupili, dogovorili smo se, ukrenuli smo malo sistem, dobro, vjerojatno je Inter odigrao malo lakše, ali mislim, apsolutno zaslužena pobjeda Intera. Porazi dolaze u nizu. A to je vjerojatno povijest Istre. Dalje? A dalje ćemo vidjeti, moram sjeti sa predsjednikom razgovarati, jer ovako dalje zbilja ne ide, mislim moramo pokrenuti klub, ne želim da klub ispadne i mislim da ćete u ponijak čuti jednu drugu vijest. Ja svojim igračima zbilja mogu čestitati na ovom sada izlasku iz onog poraza protiv Zagreba sa dvije pobjede. Mislim da smo napravili sada već za nas veliki posao i da smo sada u situaciji da mirno igramo nastavak prvenstva i da radimo dalje i na našim igračima i na momčadi i naravno da pokušamo i napraviti što veći plasman.